dakle, ono, svi su kritični, to je logično, mislim, i pre meni su bili kritični, sad, pitanje šta je realno, a gdje se stvarno podbacilo, ne? Ali činjenica da će se u Petrinji morati puno toga naprosto srušiti u centru grada, jer je neobnovljeno. Znaš što ste onaj komad fasade, to ima neka... Da, ima, mislim, to pitate njih, ali da, čisto zbog toga da se lakše povuku sredstva. Kao dokaz. Kao da, neka vrsta ono... Tu je bila kuća. Para konzervacija. Da, da, da. To nisam shvatio. Jer ako se sve sruši, onda nema nikakvih potpora. Onda moraš dokazivati jer je bila kuća. Da. Ne moraš ništa dokazivati, neš dobiti ništa. Dakle, to se onda smatra. Da. Ali to pitajte njih, oni to znaju bolje nego ja. Da. Što ste vidjeli ovo? Pa dojem je tužan. Slušali ste razgovor. Mm. Mislim, izvucite iz njega ono što vam je interesantno. Dakle, ja nemam odgovor na pitanje zašto nakon toliko mjeseci se barem vidno ništa ne događa. Ne znam zašto je elaborat za rušenje ovog objekta 12.000 kuna, to je valjda malo manje od tržišne vrijednosti ove kuće prije potresa. Sad ne vredi ništa. Pa činjenica je da su neki... To je rekla dogradonačelnica, da. Dakle ja to uzimam da. Ono, kako da kažem, s povjerenjem, ali sa zrnom soli, jer to je stvarno, mislim, rekat, ne? Ono što... Se da vam je istovremeno i žao i drago što ste došli na sobrnu. Ne, nije mi drago. Mislim, drago mi je da sam vidio ljude, to sam vidio već jednom ili dva puta, ali mi je žao da se stoji. Stoji se. Ja to uspoređujem sa Gunjom 2015. Gdje je išlo na horuk i išlo je brže. Opet se radilo, dakle, ljudima koji nisu imali gdje živjeti. Spomenula je gospođa ovaj problem za glasanje. Kako komentira to da je MUP otvorio granice, dakle, da svi državljani mogu ući u državu na dan izbora bez testa? Bez kontrole. To vam je, ako imate feštu stranačku na Riječkom korzu, može doći pola Crne Gore, ne? A ako imate, ako niste ta stranka, onda ne možete ništa. Mislim da je malo ljudima već ono, voda došla do ušiju i do nosa sa tim dvostrukim kriterijima. Mm. Vi ostaje... ne biste tako napravili da ste na mjesto premijera? Što? Dakle, otvorili granice u ovakvom momentu da mogu svi glasati? Pa gledajte, sad tu više nitko nema masku, a danas je i u Americi maska, za one koji su cijepljeni više ne nose. Ja ne zagovaram tu nekakav totalni purizam koji na kraju ljude i preplaši. Dakle, ako se otvaraju granice, otvaraju se granice. I to je u redu, ako su se za to stekli uvjeti. Ali nije u redu ovo što čujemo od dogradonačelnice, gospođo Mitić, ne? To nije u redu. Nije u redu, mislim, ono da su ljudi odavde otišli. Ne znam, postoje način da se ljudima osigura da glasaju. Na kraju krajeva nije cijela Hrvatska pogođena potresom, nego jedan mali grad i jedan još manji grad i okolna sela. Ne? Ovim ljudima, dakle, ne treba samo pomoći da imaju krov na glavu, nego da doista mogu tu ostati, da im se osigura da mogu preživljavati, da imaju od čega živjeti. A evo, ljudi nemaju od čega živjeti, mislim, zato što ne mogu raditi ono što su radili ranije. To što su radili ranije je bilo mukotrpno, ali se od toga živjelo. I neće moći raditi ni u buduće ukoliko se ovdje ne stvore neki materijalni uvjeti. Skromni kakvi su bili i ranije, ne, trenutno nemaju nikakve uvjete. Kad smo kod izbora, vi ostajete pri odluci da nećete glasati, mislite li da je to neka... Nije to odluka, to je moj stav koji sam ja izrekao prije godinu dana i nemam šta novo za reći. Dakle, ja sam u situaciji da nisam stranački, niti predsjednik, niti kandidat, niti čovjek više i... Ja moram držati jednu distancu. Zato treba osigurati ovim ljudima koji bi možda glasali, da mogu glasati. Ne? I malo ih je, to se lako kontrolira. Dakle, pustite mene, ja sam nebitan. Ako je to, neka je 500 ljudi koji ne mogu glasati, to je puno. Jutro sam ministru Banožiću, nakon što ste završili ovaj protokol sa gromovima, kad smo razgovarali s njim, nije mu se svidjela ova vaša formulacija kojom ste htjeli ubrzati zapravo kupovinu aviona. Jučer ste rekli, ajte, otelite se više figurativno. Oni to danas... Gospode, oteli se jedna ruska klasična pjesma. Rekao da on smatra da je to nepristojno. Nije, to je Jesenjinova pjesma. Nije nepristojno. Ne, nije nepristojno. Znamo koliko su ti porodi, to je puno pristojnije od poziranja u kupaljkama. Dakle, sa 30 godina, mislim. Mene je zadnji put mama slikala kad sam imao 13,5. Nakon toga, Boga mi više nije. Dakle, nije to, to nije nepristojno, nego... su nam dužni odgovor. Dakle, pola godine to traje. Sredinom 12. mjeseca je povjerenstvo završilo svoj posao. Predsjednik vlade opet neistinito. Dakle, nema dana da taj čovjek nešto ne slaže. Kaže da sam se ja mogao uključiti, a da nisam. Pazite koji je argument. Ajde da nisam. Šta čekaš pola godine? Ali jesam. Preko načelnika glavnog stožera.
koji odgovara meni, preko zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Ja moram stalno govoriti da je predsjednik vlade lažov. Mislim, to je laganje. Ili čovjek ništa ne zna o državi. I ništa ne zna o povjerenstvu čije imenovanje je sam potpisao. Dakle, imaš tamo načelnika glavnog stožera. Kome on odgovara? Pa prije svega meni. Dakle, imam sve informacije iznutra. Je li to sporno? Je li to nekome ima da nije jasno? I da, konačno se otelite, gospoda. Mislim, to je jedan prirodni proces, ono koji je pomalo bolan, ali na kraju rezultira jednim životom. Pa makar i blentovim telećim. Kažu ovaj mjesec da će biti. Oće li? Ajde više. A zašto nije bilo u svibnju, odnosno u travnju, u ožiku? Vjerujete vi da će biti do kraja mjeseca? Ma ne vjerujem ništa. Dobro, ali imate li informacije ili ne? U par navrata ste odgovorili kao da nemate informacije, jer je tako zvučilo. Ja imam informacije o radu, znači. Slušajte me, dakle, o radu povjerenstva koje je završilo svoj posao u prosincu mjesecu. Dakle, odluka je trebala biti donesena odmah. Koji su razlozi? Lokalni izbori. Pa da je to odlučio u drugom mjesecu, pa di su lokalni izbori? Sad. Sad vjerojatno neće ništa napraviti s lokalni izbori za dva dana, ne. To je naprosto jedno jako neodgovorno, amatersko, diletantsko ponašanje. Može li si ikako pomoći ovim ljudima, ovo što govori gospođa Branka, da ostanu tu, makar ovi koji su ostali? Jer novac, ljudi će, novac. Da... Kojeg ima puno na nekim mjestima, no. I gdje se krade i otuđuje, i ovdje gdje treba malo. Dakle, ovdje cijeli kraj ne vrijedi kao jedna kuća koju neki nogometaš kupi na Pantovčaku. Cijela općina ne vrijedi toliko. Ako netko može svojim talentom i nogama opravdano zaraditi milijone eura, pa može država ovdje dati. Ali to su vam te nelogičnosti. Dakle, Hrvatska država, recimo Hrvatima u Vojvodini, daje godišnje 3 milijuna eura. To je opet manje od najskupljih vila na Pantovčaku, u kojoj živi petero ljudi. Dakle, za zajednicu Hrvata, recimo u Vojvodini, koja sa desecima tisuća ljudi, 60 tisuća ljudi valjda, broji, 3 milijuna eura. Da Hrvatska da 30 milijuna eura, ne osjeti. Isto vrijedi ovdje. Dakle, zašto, ako je istina, elaborat za rušenje ove kuće košta 12.000? Ko odredio tu normu? Čije je to normativ? Pa kod gemišta znaš, pola-pola ili olimpijski ili sportski, mislim ono, ili škropec, ne? Da. 12.000, netko odredio licencu. Dakle, netko na tome cusla novac. I plaćaju naprijed. Da, država će vratiti, ali kad se to... Dakle, kao da je poruka tornjate se, mislim, isto je i u hrvatskom selu preko brda, da se ne bi ovoga... Da, isto je slučaj. U Minskom Novom selu sam bio prije sat vremena, ista priča. Dakle, da nisu došli branitelji iz Požege graditi kuću, niste bili tamo. Dakle, ekipa, ono, preko vikenda dolaze branitelji sa donacijama iz 123. grade kuću. Sad je prva deka završila. Ali upravo sam vas to pitati. Isto petero djece žive u ovakvom kontejneru. Nije to jedini primjer, imate, ne znam, udruga Dobro Dobrim, udruga Solidarna, znači volonteri plus novac iz donacija, i ja sam svjedočio, najmanje jedno 7 do 10 lokacija se napravi lijepa drvena kućica, vrlo, vrlo pristojna, ovako, u zakonskim okvirima. Znači, hoću vam reći, Ja to podržavam, to je ljudski, međutim, to ne može biti tako. Dakle, država uzima puno i treba davati puno. Sad sam razgovarao sa zapovjednicima. Kao Hrvatska država na donacije vojne, na primjer, i na sve donacije naplaćuje PDV. I to po punoj stopi. Ali sigurno ne može naplatiti po stopi od nula. I ja kažem generalu ili admiralu, ali ti primaš plaću od toga. Supruga ti radi u školi, ona prima plaću od toga. Dakle, država uzima puno, a onda se od nje i očekuje puno. Dakle, ta priča sa humanitarnim akcijama veliko hrvatsko srce, mislim, postaćemo kardiopati od tolikog srca. Dakle, treba nešto kupiti, evo, Hrvatska se, solidarna Hrvatska, pa gdje su te milijarde koje idu u sustav? Bolnica, KBC mora kupiti nekakav stroj koji košta opet, dakle, kao forcimer od kuće nekakvog profesionalnog sportaša. Dakle, stvari nisu uopće realno vrednovane. Dakle, Hrvatska koja nije siromašna zemlja, Zagreb koji nije uopće siromašan grad, mora solidarnošću ljudi koji rade za manje od 1000 eura i žive u gradu, gdje to baš se ne rasteže tako preko mjeseca kao ovdje, moraju davati dakle, humanitarne doprinose da bi nekakva bolnica ili top bolnica kupila uređaj koji vrijedi 1 milijun eura, pa da nema zezati. Ja se vozim u auto od 500 000 eura. Blindiranom auto, ne znam zašto, to je od onog napada kad je počela radikalizacija Hrvatske, od tada su me utrpali u blindu s kojom ne mogu doći do Požega jer mora stati na točit gore od dva puta. Primjer.
Predsjedniče, dan oružanih snaga je sporo, no? Da su počeli možda kakve pripreme? Svakako da su počeli pripreme, opet ćemo imati, dakle, otvorit ćemo granice. Dogoditi točno. Dakle, sad smo otvorili granice, dakle sad više nemamo problema s epidemiologijom. Čak je i Center for Disease Control u Americi and Prevention, dakle, rekao konačno da ljudi koji su cijepljeni ne moraju nositi masku, aleluja, konačno i to znamo, dakle. To je put u sretnu budućnost, vidi se tu i tračak zdravog razuma. Ali mi ćemo opet valjda polagati vijence, odnosno obilježavati dan oružanih snaga, 30. godišnjicu formiranja Hrvatskog zbora Narodne garde u Kranjčevićevoj, tako da će biti 3-4 izaslanstva ovoga predsjednika, pa naravno generali će biti sa mnom. Neće, probao sam danas riješiti taj problem konstruktivno, tako da to bude vijenac Republike Hrvatske. Ili recimo kad je ministar sa mnom, a nema njegovog stranačkog šefa koji ga maltretira, dakle, da kažemo, evo, ja sam predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik, ali na vijencu neće pisati predsjednik Republike i ne moraš se ti meni glajk šaltoti postrojavati kraj mene ako ti to tvoja stranka ne da. Napisat ćemo Republika Hrvatska, to je opća stvar, Respublika. I bit će u delegaciji onda i generali i bit će i ministar, ali neće mi generale i admirale šaltat svakih 15 minuta da idu u 4 delegacije, to neće gledati. Dakle, ili svi skupa, zajedno, ne mora biti zajedništvo. Dakle, ja sam jučer najveće bio s prijateljima, nakon cijelog dana se družio, ali sam tokom dana radio stvari koje mi gode i koje mi ne gode. Bio s ljudima koji mi manje ili više ne odgovaraju. Nisam glumata, oni ti glumio, na što Plenković svodi svoj posao, nećemo glumiti sinek, nego sam radio svoj posao. Postoje ljepšestva, postoje ljudi u čijem društvu ne želim biti, ali jesam. Jer mi je to dužnost, to je osjećaj dužnosti. Call of Duty. Ministar nije samo govorio o avionima, nego upravo i o tome, dakle, žali što je takva situacija da su vojnici postavljeni i načelnik glavnog stožera u takvu situaciju. Da polažemo zajednički vijenac na kojem, dakle, kada su prisutni on i vojnici, bumbar. Gle, nisu izumrli bumbar. Nisu. Kažu da ih više nema. Međutim, ministar to ne može prihvatiti. Meni ministrovo društvo nije loše, ali čovjek ne može iznad svojih gabarita jer će mu to zamjeriti u stranci. To je sva mudrost, dakle. Naravno da će vojnici biti tamo gdje im kaže vrhovni zapovjednik. Ja pred tim generalima kažem ministru, dakle ne na uvce, idemo napraviti kompromis. Evo, vidjet će, to će biti rezultat. A što neće on kaže mu na to? Ma ne da mu Plenković. Da. Ne, i to, recimo u takvoj situaciji... Ali nakon toga su obično dogodilo krize. Zato što je on, David, on nije samostalan u onoj mjeri u kojoj bi trebao biti. Ante Kotrmanović bi mi već dao ostavku. A naš odnos je puno ravnopravniji nego ministra i Plenkovića, koji ga je doveo da mu tu bude. Dakle, ali zapravo je rekao da se suzdržava, on zapravo ne želi da dovesti načelnika glavnog stožera u neugodnu situaciju, pa ne donosi neke odluke koje on možda ne bi mogao ispuniti zato što mu vi zapovjedite nešto drugačije. Gledajte, da, upravo o tome se radi, zapovjed. Odluka se odnosi na šoder. Dobro. A ne na ljude. Ljudima zapovijedam ja. Šta to nije jasno? Pa on tvrdi da u miru nije tako po zakonu koji je donesen prije nekoliko godina. Molim? To je rekao. Pa da, to je rekao i nedavno u knjigu. Prvo pustimo zakon, dakle piše Ustav u kojoj je vrhovni zapovjednik, a dajte mi sad u tom novom zakonu pokažete gdje postoji razlika zapovijedanja u ratu i miru. Gdje to postoji? Koji je to članak zakona? Gledajte, nije dovoljno doći u Zagreb i useliti se u ministarski kabinet. Tu sam ja, 20 godina sam u tom poslu i duže. Tu je Lozančić, tu je admiral Hranj, jedan od najboljih pitomaca Američke mornaričke akademije, svjetskog vrha. Pa što on misli, zaista da ti ljudi rade protiv njega? Ili da se samo drže zakona, logike, dobre prakse i tradicije ove države? Koja je zapadna, koja je profesionalna? Pa ne, mislim, ratu i miru, znači drugim riječima, predsjednik Republike je zapovjednik u ratu. Kad je Hrvatska bila u ratu? To ste isto pitali u Borovu, naravno. Ili poljoprivredu, ili ne znam, ili u gimnaziju. Dakle, o tome se radi. Ministar Hranj ima 60 godina. Nema, 58. Dakle, nema njegove karijere. Gotova je karijera. Taj čovjek ne mora o ničemu razmišljati. I ponaša se krajnje pristojno. Ja očekujem da se, recimo, ponaša više kao Petar Stipetić, kad su ga maltretirali na takav način. Dakle, oficir i džentlmen, Pero Stipetić, Hrvatske vojske, general, pravi general koji je bio general i u profesionalnoj vojsci ranije, dakle nije to dobio stranački, ista priča, dakle postavio se. Hranj je krajnje oprezan, ali Hranj nema budućnost. Ovo je njegov zadnji posao.
Sad mi recite šta je druga strana s kojom polemiziram rekla suvislo. Boji me se, šta batina se boji, pa čovjek svaki dan u teretani diže 500 kilo. Hranje. Ok, hvala. E, predsjedniče, da li mogu ja... Šta mi na te vaše riječi i nadalje možemo mi, recimo, to možemo reći bjednici, očekivati? Dok vlada ne odluči, dakle, ove stvari raditi odmah i bez troškova ništa. Ja sam bio premijer do 2015. 2016. I znam šta bih napravio i što sam radio u mjestima koja su stradala od poplava, recimo, u Slavoniji. To je dokumentirano, to se zna. Sad ne mogu osim pričati i ako hoćete vršiti pritisak. Dakle, riječima vršiti pritisak, dajte nešto napravite. To je ono što ja mogu. Oni su to snimili i prenijet će to. Ja sam tu bio jednom, došao sam opet. Dakle, došao sam, iskreno govoreći, ne znajući što se ovdje događa. Dakle, ja sam mislio da su tu nešto počelo raditi, nije ništa. Jer mi sa istom voli i liježemo ustajemo ujutro. Dakle, i očekujemo, a ne znamo šta. Ovo je pitanje organizacije, a ne novaca. Hrvatska država ima dovoljno novaca za ovo i na to odgovor može dati samo prvi čovjek izvršne vlasti, a to je premijer. Ministri ne mogu, ministri nemaju autonomiju, nažalost to je tako. Nije problem besparice. Ovo Hrvatska država riješi. Hrvatska država sad kupuje avione za milijardu ili za milijardu i pol ili koliko eura, doduše na niz godina. Dakle, Hrvatska država nije siromašna. Ovo je kao rezervni dio za kotače na avionu. Ništa. Dakle, stvar organizacije i dobre volje. Ja sam uvjeren da se ovo ne radi namjerno da se vas opstruira. Jer se isto radi i Hrvatima preko brode. Ovo je naprosto nesposobnost. Dok. Zdravo. Sretno. Ostavimo mi dalje. Dođajne.